tako srednjem gospod na veliko čedilo, kratko trajno samo nešto spojio i dao malo suda pojede nešto i evo sad započinjemo spust ka planinarskom domu za vratlo, predivan ljudi u nas uspon, ovo je fantazija dan. Sam se navučio rukavice, evo još minut jedan malo ovdje sjednemo, predivan ljudi dan, ovo je pogled fantazija. Dobar preko, preko, preko. Ima ovdje ljudi preko 2 metra snijega. No, no ovdje ga je nabacalo. Propada se trepina 70 cm dubine ko usir. Još može dolje, no nema ovaj. Sine, kakav uspon ljubi danas, ovo je fenomenal. Malo je potraju, ali za ovaj snijeg. Boga mi duboko ljudi preko koljena, o samom svjetljenju za Žljepsku jamu, preko koljena je dubina snijeg. Nabacalo ga je ove godine, poranilo, a neka je vala.